Ja sam Simon Ozimec. Imam 10 godina. Dolazim ovdje iz Donje Skublice. Inače volim pse. Šećem sve pse. Došao sam tu zato jer sam jednoga dana ovdje donio psa. Pa sam ga došao posjetiti. To mi se svidjelo. Ljudi kupuju pse i onda vidiju nakon nekog vremena da pas nije baš za njih i ne razmišljaju, imaju mjesta za psa, imaju novce za psa, imaju sve i onda ga samo ostaju. Kako misliš o tim ljudima? Mislim da su baš jako odgovorni. Jednog dana bi htio imati svog psa, jel bi to bio mali, veliki, kakav? Bio bi veliki. Ovo je Zelda, dosta je velika, je ti teško s njom šetati? Nije još. Je li dobra? Slušate? Tako. Podmitljiva s poslovnicama? Je, ok. Dugo već dolazite tu volontirati? 3 godine dana. Više od godine dana? Da. Više dana? Da, mislim da je. Možda je više. Kako to da ste se odlučile dolaziti tako tu šetati peseke? Jer ja jako volim peseke. Kaj mislite, cura, zaki ljude ostavljaju životinje? Pa mislim zato da još nećeju. Napuštanja i udomljavanja. Ima više napuštenih životinja nego ih je bilo prije 10 godina kad ste počeli s ranim. Definitivno ima manje napuštenih životinja od vremena kako smo počeli s radom. Zadnjih 2 godine trend napuštanja životinja se odnosi na muške, odrasle, veće pse koji nam onda napravio dosta problema, znači nisu čipirani, nisu kastrirani, ne slažu se s drugim pesima, tako da zadnje 2 godine imamo 80% muških pasa, a 20% ženskih. Tu nam dolazi do problema, upravo mi imamo bokseve, koji su znači novi dio skloništa, koji su velike površine, u principu je smještaj za 5 do 6 većih životinja. Muški pesi su ti koji se ne slažu s drugim muškim pesima, koji se ne slažu s kujama i tu nam oni dolaze do problema da zauzimaju jako veliki prostor, a koji bi mi mogli iskoristiti znači za puno više životinja. Kod kujica je ta situacija drugačija, znači kujice stavljamo po 3-4 zajedno i to je ok. U 100% ne, nikako i nikad se ne bude. Znači, zato mi održavamo radionice, edukacije, predavanja, ne samo za osnovne škole, srednje škole, nego smo počeli to raditi i za građane. Znači, svaka lokalna samouprava koja je zainteresirana može nam se javiti i možemo napraviti edukaciju za građane. Znači, najbitnija je tu ona kastracija, sterilizacija, znači da se ljudima pojasni da to nije tako strašno, a opet s druge strane da dobiju uvid kaj s tim dobivaju. U nekakvoj mjeri i smanjilo, svaka lokalna samouprava bi trebala redovito provoditi kontrolu mikročipiranja. Znači, neke su provele, neke provode svake 3-4 godine, neke nažalost nisu niti jedanput do danas, a znamo da je zakon znači izašao 2017.